Potkraj lipnja otac Slavko Slišković izabran je i potvrđen za novog provincijala Hrvatske Dominikanske provincije navještenja blažene Djevice Marije. Tim izborom počinje njegov drugi četverogodišnji mandat. On je naš današnji gost. Ponovno ste imenovani za provincijala, to je vaš drugi mandat. Kakvi su vaši planovi za budućnost? Imate li možda neki sažetak kojim biste htjeli, recimo, završiti ovaj prvi mandat? Pa prije svega bih samo istaknuo jednu stvar, da u dominikanskom redu nema imenovanja, nego braća biraju svog poglavara, tako da sam ja izabran od strane samih članova naše provincije. A niti jedan provincijal nema svoj nekakav program, nego program se dogovara upravo na izbornoj skupštini, ono što će se činiti u iduće 4 godine. Onda izabrani provincijal od strane braće koja su ga izabrala dobije i zadatke što treba raditi. A koji su zadaci za naredni period? Prije svega, mi smo prošle godine na razini reda imali opću skupštinu reda u Vijetnamu u kolovozu, srpnju i kolovozu, gdje su donesene nekakve novi pravci za čitav red u smislu veće međusobne suradnje, sinergije apostolata i našeg poslanja, da se vidi kako je naš red ima jednu univerzalnu dimenziju, da mi nismo samo članovi svojih vlastitih provincija, nego da smo dio jednog međunarodnog reda i da u skladu s potrebama reda budemo raspoloživi za djelatnost. Evo, mislim da se cijela crkva, a općenito i društvo, nalazi pred novim izazovima. Jedan svakako od izazova je borba protiv pandemije. Crkva je isto tako morala prihvatiti taj novi režim, s obzirom da se, evo, u proteklom razdoblju nisu uopće mise služile s narodom, što je prvi put u povijesti da se nešto tako događa, kako u Hrvatskoj, tako i drugim zemljama. Pa evo, vaša ocjena, kako ste se snašli kao red, ali općenito kao crkva? Pa čini mi se da smo relativno brzo odgovorili na potrebu, barem u onom smislu da budemo dostupni vjernicima u njihovim svakodnevnim potrebama, a s druge strane i kroz slavlja liturgije koje su onda prenošena putem društvenih medija. Možda nas je to čak potaknulo da i oni koji nisu ranije planirali otkriju mogućnosti koje pružaju nove dva sredstva komunikacije. Ima li interesa za nova zvanja? Pa, nova zvanja su, čini mi se, u današnje vrijeme donekle drukčija nego ranija. I ona prate tijekove našeg društva. Naime, u naše vrijeme ljudi sve teže i sve kasnije, čini mi se, biraju nekakva definitivna opredjeljenja, počevši od kasnijeg sklapanja braka, kasnijeg rađanja djece, pa je tako, čini mi se, onda i u redovničkom i svećeničkom pozivu. Uglavnom, nova zvanja koja imamo donekle su različita od prethodnih generacija, gdje se dolazilo ili nakon osnovne škole čak ili nakon srednje škole. Sad većina dolazi sa već završenim fakultetima, dakle osobe koje su odrasle i koje su prošle stanoviti životni put i zaključile su da žele onda prihvatiti redovnički život. Evo, kad smo već kod mladih, odnosno novih zvanja, kakva je situacija u svijetu? Bilježe li Dominikanci porast ili pad broja zvanja? Pa, ovisno o kojem dijelu svijeta se radi. Europa konkretno. Recimo, u Europi postoji čak jedna konstanta i dok je ranije bio pad, sad već postoji nekakva konstanta upravo ovakvih zvanja koji dolaze nakon što su već formirani. Dok u drugim dijelovima svijeta bilježimo veliki napredak zvanja. Spomenuo sam skupštinu u Vijetnamu, gdje je naš red trenutno najbrojniji, čini mi se, ima najveći broj zvanja. Preko 100 mladih je trenutno u formaciji i mnogi čekaju da ih se primi. Kako komentirate podatak koji je nedavno izašao u javnost, a to da Katolička crkva u Njemačkoj broji 272.771 vjernika manje nego prethodne, odnosno
prije dvije godine, 2018. To je 22% više izlazaka od 2018. godine. To je podatak koji je objavila Njemačka biskupska konferencija u Bonu. Prati li Hrvatska te trendove? Imamo li izlazaka iz katoličke crkve? Pa zasigurno ima i registriranih izlazaka iz crkve, ali ne u takvom broju. Međutim, znatno veći je broj onih koji su kršteni, a ne prakticiraju svoju vjeru. Dakle, oni su već na stanoviti način napustili crkvu, ali ne na takav način kao što se događa u Njemačkoj. To je zasigurno posljedica i promjene na religioznosti današnjih ljudi, gdje se traži stanovita osobna religioznost, a ne unutar institucija kao što je crkva. A s druge strane imamo i demografske promjene u društvu koje utječu na stanje i u crkvi. Naime, crkva je dio društva. Trebamo li se bojati tog trenda? Pa ne treba se ničega bojati. Crkva... Ili kako ga spriječiti, odnosno popraviti? Crkva se ne treba ničega bojati, već je Gospodin najavio da će biti malo stado. Možda je to dobar način da u crkvi budu doista oni koji žele biti pravi, praktični vjernici, da to ne bude samo nekakva tradicionalna pobožnost ili splet društvenih obiteljskih okolnosti. Hvala vam na sudjelovanju u emisiji i želim vam puno uspjeha u narednom mandatu. Hvala vama.